Postoje vijesti u našem životu koje želimo čuti i vijesti koje ne želimo čuti. Se slažete? Da. Želimo čuti, na primjer, sin ti je prošao ispit. Tako, to želimo čuti. Ne želimo čuti, sin ti nije, ili sin mi nije prošao ispit. Zašto? Zašto želimo čuti ovo prvo? Jer je to kao, jel, bolje, ugodnije, to je dobro. Ali ne želimo čuti ono što nije dobro. Ali kad zastanemo i malo više promislimo, ko zna, možda je to dobro da nije prošao ispit. Jer će napokon sjest, ugrija stolicu, promijeni se nešto i zauzeti neki novi kut. Želimo čuti, nalazi su ti, zdravstveni nalazi su ti dobri. Ili dobri su od moga toga i toga. Tako, to želimo čuti. Normalno da želimo čuti. A ne želimo čuti, nalazi nisu dobri. Ali opet kad razmišljamo ponekad, ako razmišljamo kršćanski, ponekad to što nalazi nisu dobri, nekoga će dovesti nečemu puno vrijednijemu. Slažete se ovim? Želimo čuti, daješ molbu za posao, ušao si uži krug od 10 ljudi, od 100. Želimo čuti ono vijest, vi ste dobili to mjesto među posljednjih 10. Ne želimo čuti iznova, pa možda već 5. put, opet nisi, jel tako? A opet kad razmišljamo, možda sutra Bog otvori nešto daleko bolje. Ne možeš sa sigurnošću reći da je to baš grozna vijest. Što još želimo čuti? Možete li vi, evo ovako, jel nekome pada na pamet, što želimo čuti? Ili što ne želimo čuti? Kakvu vijest? Recite neki primjer. Možda imate sad nešto što ne želite, ne morate reći ovaj konkretno, ali ima li nešto? Svaki ima nešto. Ne želimo čuti da se neko vrati u alkoholu. Ne želimo čuti da se neko rastavio. Zašto? Jer nije dobro. Znamo da to može s vremenom izaći opet nekako na dobro, ali ne želimo čuti ono, nije dobro. Ne želimo čuti da je neko pokušao suicid, ali smo jučer čuli, dio nas je čuo, da je majka jednog brata to pokušala učiniti. A onda puno manje vas zna, jer je to od sinoć, da je kćer jednog nije tu, obojica nisu tu danas, pokušala to napraviti. Ne želimo čuti neke stvari, ali su one tu, ali se dogode, ali su stvarnost. Ja ću sad se zadržati nekoliko trenutaka na ovom primjeru iz druge ljetopisa knjizi, druga ljetopisa, 18. poglavlje. Prije 4-5 godina mislim da sam se zadržao također na tom tekstu, jer je jako indikativan, zanimljiv. To je priča, znači druga ljetopisa, 18. poglavlje. I to je priča o dva izraelska kralja. To je vrijeme kad je Izrael bio podijeljen na sjeverno i južno kraljevstvo, sjeverno Izrael, južno Judeja. I ovaj kralj Ahab, izraelski kralj Ahab, bio je jedan od najgorih kraljeva
Većina ih je bila slabih, loših. Ahab bi bio jedan od najgorih. Jošafat, judejski kralj, je bio puno bolji, jedan od rijetkih koji su bili dobri. I u ovoj situaciji Jošafat je naivno prihvatio ponudu kralja Ahaba da zajedno idu u boj protiv Amorejaca, jeli poganskog grada Ramot Gileada. I vidit ćemo sad ovdje jednu interesantnu stvar i onda ću nastaviti ovu početnu misao. Čitamo. Jošafat je stekao veliko bogatstvo i slavu, te se sprijateljio s Ahabom. Poslije nekoliko godina došao je k Ahabu u Samariju. Ahab nakla mnogo sitne stoke i goveda njemu i ljudima što su bili s njim i nagovaraše ga da pođe na Ramot Gilead. Izraelski kralj Ahab upita judejskog kralja Jošafata: hoćeš li poći sa mnom na Ramot Gilead? On odgovori: ja sam kao i ti, moj narod kao i tvoj, s tobom ćemo u rat. Ali gledajte sad, Jošafat ipak kaže sljedeće. Kaže: daj posavjetuj se prije s Jahvom. I tada kralj izraelski Ahab skupi proroke, njih 400, i upita ih, te proroke: hoćemo li zavojštiti na Ramot Gilead ili da se okanim toga? Oni odgovoriše: idi, jer će ga Bog predati kralju Ahabu, jeli, u ruke. Ali Jošafat upita, kao da je nešto osjetio: ima li ovdje još koji prorok Jahvin da i njega upitamo? Kralj izraelski, jeli Ahab, odgovori Jošafatu: ima još jedan čovjek preko koga bismo mogli upitati Jahvu, ali ga mrzim, jer mi ne proriče dobra, nego uvijek samo zlo. To je Mihej, sin Jimlin. Jošafat reče: pa neka kralj ne govori tako. Tada kralj izraelski Ahab, jeli, dozva jednog dvorana i reče mu: ajde brže dovedi tog Jimlinog sina Miheja. Izraelski kralj, judajski kralj Jošafa sjedili su svaki na svom prijemu u svečanim haljinama na gumnu pred samarijskim vratima, a proroci proricali pred njima. Kenanin sin Sitkija napravi sebi željezne rogove i reče: ovako veli Jahve, njima ćeš bosti Aramejce dokle i god ne zatreš. Tako su i svi drugi proroci govorili: idi na Ramot Gilead, uspjećeš, Jahve će ga predati kralju u ruke. Glasnik koji bi jaše otišao da zove Miheja reče mu: evo, svi proroci složno proriču dobro kralju. Govori ti kao jedan od njih i proreci uspjeh. Ali Mihej odvrati: živoga mi Jahve, govorit ću ono što mi Bog kaže. Kad dođe pred kralja, upita ga kralj: Miheju, da pođem u rat na Ramot Gilead ili da se okanim toga? A on odgovori, znači Mihej odgovori: idite i uspjećete, jer će vam se predati u ruke. Sad malo čudno, je li tako? Ako pratimo, zapravo, zašto kaže Mihej idite? Zato sad, ako hoćeš, ja znam što ti hoćeš čut. Ti hoćeš čut, kao i što su ti rekli ovi 400, je li želiš samo potvrdu? Evo ti potvrda. Znači, ironično. Dobro? Na to mu kralj, 15. stih, kralj reče: koliko ćete puta zaklinjati da mi kažeš samo istinu u Jahvino ime? Jer osjeća da ovaj je rekao onako bez veze. E onda Mihej odgovori: sav Izrael vidim rasut po gorama kao stado bez pastira. Jahve veli: nemaju više gospodara, neka se u miru vrate kući, a ne da idu u rat. Jel? Tada izraelski kralj Ahab reče Jošafatu: nisam li ti rekao da mi neće proreći dobro nego zlo? A dobro u njegovim očima je bilo ono: idi u rat protiv Ramot Gileada i osvojit ćeš ga. Jel? A Mihej reče: zato čujte riječ Jahvinu, vidio sam ispred njih, ispred obojice, kaže,
Vidio sam Jahvu gdje sjedi na prijestolju, a sva mu vojska nebeska staže s desna slijeva. Jahve upita, tko će zavesti izraelskog kralja Ahaba da otiđe i padne u Ramot Giladu? Pazite, u duhovnom svijetu se ovo događa. Jedan reče iz nebeske vojske, jedan reče ovo, drugi ono, tada uđe jedan duh, stade pred Jahvu i reče, ja ću ga zavesti. Jahve ga upita, kako? On odvrati, izaći ću i bit ću lažljiv duh u ustima svih njegovih proroka. Pazite, ovaj duh od ozgor jači od svih ovih 400 proroka može odlučiti što će oni jednodušno kazati. Želiš ići u rat na takav način i želiš čuti da ćeš pobijediti i da ti Bog daje potvrdu, evo ti. I gore se odvija to. Bog vidi srce. Ako nešto želiš, ajde. A stvarno, a ne želiš Boga, nego želiš po svome, ajde. Izaći ću, bit ću lažljivi duh u ustima svih njegovih proroka. Jahve mu reče, ti ćeš ga zavesti i uspjet ćeš, i idi i učini tako. Tako je, evo, Jahve stavio lažljiva duha u usta tvojim prorocima, ali ti Jahve navješćuje zlo. I što bi pametan čovjek ovdje učinio? Zastao bi. Jer koliko god je mrzio Miheja, on ga duboko u sebi znao da bi Mihej mogao biti pravi, a da mu ovi samo tepaju. Kakvu vijest želiš čut? S kojim se ljudima družimo? Je li samo s onima koji su nam ugodniji, koji govore dobre stvari, koje su nama prihvatljive? Koji je to čovjek, koji su to ljudi koji su nam izazovni i mogu nas izazvati na ono više, na ono bolje, na ono bliže Bogu? Kaži imena u sebi i s kojima voliš se podružiti. Tada pristupi Kenanin sin Sitkija, to je ovaj glavni od Ahaba, i udari Miheja po obrazu. Pogledajte, duh vražiji koji ovdje nastupa u Božje ime, kao idi u rat, ne može izdržati. Kad se kaže istina, ne može dugo izdržati. Puca, bježi. Ili bježi ili udari isprovociran, što nema veze s Bogom. Udari Miheja po obrazu pitajući, zar je Jahvin duh mene napustio da bi govorio s tobom? Mihej odvrati. Vidjet ćeš onog dana kad budeš bježao iz sobe u sobu da se sakriješ. Tada izraelski kralj Ahab naredi, uhvatite Miheja, odvedite ga gradskom zapovjedniku Amonu i kraljeviću Joašu, recite im ovako, veli kralj, bacite ovoga u tamnicu, držite ga na suhu kruhu i vodi dok se sretno ne vratim. Mihej reče, ako se doista sretno vratiš, onda nije Jahve govorio iz mene. Znači se, vrlo brzo će se očitovati. I nadoda, čujte svi puci. Izraelski kralj Ahab i judejski kralj Jošafat krenuše na Ramot Gilad. Izraelski kralj reče Jošafatu, pogledajte sad ovo. Ja ću se preobući i onda ući u boj, a ti ostani u svojoj odjeći. Šta je mislio? Mislio je za svaki slučaj kad vide Jošafata, mislit će ovi u Ramot Giladu da je njegova kraljevska odjeća, da je on glavni, da nema dva glavna, nego da je samo ovaj Jošafat glavni i onda će gađat njega. A on će se preobući u obično odijelo.
Preobuče se tada izraelski kralj i oni krenuše u boj. I pogledajte sad ovo. To je ono što čovjek kuje. Što čovjek snuje. Ali Bog odlučuje, reka bi narod. 30. stih. Aramejski kralj naredi zapovjednicima bojni kola. Ne udarajte ni na maloga ni na velikoga, nego jedino na izraelskog kralja, na Ahaba. Kad zapovjednici bojni kola ugledaše Jošafata, jer su mislili da je on Ahab, rekoše, to je izraelski kralj, i krenuše na njega da udare. Ali Jošafat povika za pomoć, te mu Jahve pomogne i odvrati ih od njega. Na koji način? Bog zna. Kad zapovjednici bojni kola vidiše da to nije izraelski kralj, okrenuše se od njega, jer su došli bliže. Jedan nasumce odapne i strelicu, luk i strelu, i pogodi slučajno između nabora na pojasu i oklopa izraelskog kralja Ahaba, koji se bio preobukao. Pogledajte ovo. Ko može pobjeći od Boga? Od onoga što je Bog odredio? Nitko. Kralj reče vozaču, potegni uzdu, izvedi me iz boja jer sam ranjen. Boj je onog dana bio sve žešći, ali se izraelski kralj držao uspravno na bojnim kolima prema Aramejcima do večeri. Umro je o zalasku sunca Ahab. Umro je junački. Eto ti 400 proroka koji su ti prorekli dobro. Idi i pobjedit ćeš. Većina, manjina i te stvari. Proroka njegovi govorilo dobro, a jedan je govorio loše, jel tako? Nije tako. Nije stvar u tome je li neka vijest dobra ili loša, nego je stvar je li ona laka ili teška. Stvar je u tome je li ona istinita ili nije. Stvar je u tome što Bog kaže. I ako slušamo što Bog kaže, onda ta vijest će na prvi moment biti, nekad će nam se učiniti teška, ali je Božja. Nekad će biti ohrabrujuća, pa ćemo je lakše uzeti. Nekad će biti utješna, pa ćemo je lakše uzeti. Nekad će biti upozoravajuća, opominjuća, pa ćemo malo teže. Ali uvijek istinita. Isus je najprije došao sa lošom vješću. Znate koja je to bila loša vijest? Obratite se. Šta to znači? To znači imate grijeh, imate problem. Tako, to je loša vijest. Za čovjeka, imaš problem, ja imam problem. To je loša vijest za onoga koji sluša za to. Onda ima druga loša vijest. Ne možete sami sebe oprat. Ne možete sami sebe izbaviti. Ne možete sami sebe svojom snagom spasiti. Ne možete sami zaslužiti spas. To je druga. Uf, kako ne mogu? Ono. Ja dobar, ja ovo, ja... A imate dobru vijest. Isus dolazi, daje dobru vijest. Dođite k meni, svi koji ste umorni, opterećeni, nemirni, raspršeni, tjeskobni, gorki, neoprostivi, patetični, samosažaljivi. Dođite k meni, ja ću vas odmoriti, ja ću vas očistiti, ja ću vas previti, ne prebiti, previti, ja ću vas nahraniti. To je dobra vijest. I kaže, još je dobra vijest tu naslanja. Znači, obratite se, Marko 1.14, i vjerujte u radosnu vijest. Znači, to je dobra vijest.
Držite se radosno radosne vijesti. Možda ću jedan od sljedeća dvije nedjelje o tome govoriti. Tko jede od mene, neće nikad ogladnit. Tko pije od mene, neće nikad ožednit. Znači, bit će dobro, bit će nahranjen, bit će u redu. Ne mora se uvijek smijati, ali bit će dobro kad dođu dani zli. I kad ovaj izraz tko jede, tko pije, Ivan 6, se odnosi na ustrajnost. Draga braćo, sestre, prijatelji, na ustrajnost. Ne, rekli bi ovdje u Dalmaciji, na peci bokune. To znači na preskok. Na preskok ova riječ, na preskok naši susreti, kako mi se namjesti. Hajde, otvorite Ivan 16. Dobra, loša vijest. Ivan 16. To je situacija posljednja večer prije u kojoj je Isus i uhvaćen. Od 14. do 17. poglavlja govori izuzetno važne stvari. I kaže 18. recimo, 15. 18. recimo, ako vas svijet mrzi, znajte da je mene mrzio prije vas. Isus je pošten. Ako budete živjeli kako vam ja kažem, bit će situacija gdje će vas neko zamrzit. Zbog onoga što nosite, zbog drugog duha koji je u njima, jednostavno bit će ljudi koji će vas baš ono, neki će samo stajati na distanci, ali zapravo i to je mržnja. To je mržnja na Božjeg duha. I pogledajte sad u 16. poglavlje, da sad ne čitam sve. Kaže, ovo vam rekoh razne stvari. I kaže, da se ne biste pokolebali. Znači, Isus govori unaprijed. Znači, mi možemo, kad se nešto događa u našoj osobnoj životnoj situaciji, kad se događa oko nas, mi možemo vidjeti šta Bog kaže o tome. I ako se vežemo za ono šta Bog kaže, mi smo onda na sigurnome terenu i daleko ćemo bolje, lakše, izaći na kraj i nadvladat. Kaže, izopćavat će, Isus se oprašta od njih i govori sad i krajnje stvari. Izopćavat će vas iz sinagoga, iz svoga društva ili možda iz familije, iz kluba, jer ne želite nositi gej zastavicu za svoj klub, jer je predsjednik odlučio da se to nosi na toj i toj utakmici i ti to nećeš, jeli, iz svojih uvjerenja, imaš pravo, sloboda, demokracija, ali tako? I budeš izopćen iz momčadi, a možeš biti odličan igrač. Sitna stvar. Kaže, još više, kaže. Jel, Isus, pazite, Isus namjerno rasteže, želi rastegnuti njihovo srce, rastegnuti njihov um, njihov duh, jel, da razmišljaju, može doći i još gore. Da se naviknu na to, da se ne čude tome. Jel ovo razumijemo? Znači, ova vijest, koliko god je loša kao, teška, ali ona je istinita. Ona je u biti onda dobra. Doći će čas kada će svaki koji vas ubije misliti da Bogu služi. Biće i takvih, danas, kroz cijelu povijest je bilo takvih situacija. Ne znači da će to svakoga zakačiti. Manji broj zakači ovakva krajnost, gledajući ukupan broj vjernika. A to će činiti jer nisu upoznali ni oca ni mene. Jednostavno, to čovjek razumije. Nemojte govoriti, ja ovo ništa ne razumijem. Pogotovo ne Bogu. Možeš, sasvim dovoljno možemo razumjeti.
Rekao vam ovo, da se, kad dođe vrijeme, sjetite da sam vam to rekao. Malo riječi u životu kršćanina, malo vjere. Puno riječi, puno vjere. To je povezano usko. Sjetite se da sam, aha, Isus je rekao da će biti takvi, jel, ja šizim već 2 mjeseca. Umjesto da sam malo u opsajdu 2 sata, što je razumljivo, ili 2 dana, ali ej, 2 mjeseca. A ovdje piše. A pogledajte, na kraju poglavlja, kaže 32. i 33. stih. Evo dolazi čas, već je došao, kad ćete biti raspršeni, svaki na svoju stranu, i mene ostavi sama. A gledajte sad ovo, ali ja nisam sam, jer je Otac sa mnom. Šta ovo znači? Neka se osjećamo, a nikome ne razumije, jel tako? Nikome ne razumije, jadan ja. Niko me ne zove, niko sa mnom ne želi popi kavu, ili kad bi ljudi znali koju ja težinu imam i tako, u redu. I bit će takvih momenata. Ja ih imam. Ja ih imam. Vjerujem da ponekad vi imate ili ćete imati sutra. Šta ovdje kaže? Isus kaže, ali ja nisam sam, jer je Otac sa mnom. Svaki od nas je slobodan reći, ali ti si Bože sa mnom. Čuvam svoje srce da ne podivlja, da ne postane gorko, da ne mrzi, da ne bude patetično, samosažaljivo, da ne mrmlje. Čuvaj me od toga. Ja nisam sam. To je možda faza. Možda u ovom trenutku za nekoga koga mislim da bi trebao biti sa mnom, možda ima goru situaciju, a ja mislim na sebe. Umjesto da pitam drugoga kako je on. Očekivanje, ko je u centru? Sam li ja u centru, je li Krist u centru? I gledajte, 33. stih. Ovo vam rekoh da u meni imate šta? Nemir. Mir. Ovo vam rekoh da u meni imate mir. A u meni imate mir. Bez obzira na ovo sve što jest. U svijetu ćete imati patnju. Iz ovog i onog razloga. Kaže, ali ohrabrite se, ja sam pobjedio svijet. Moja je zadnja. Aha, to je izazov. Je li ti to dovoljno? Je li možeš reći, dosta mi je tvoja milost? Da ništa više nemam u životu, ono, dosta mi je tvoja milost. Isus nas izaziva. Ili, a pogledajte sad ovo, vratite se u isto poglavlje, 20. stih i 21. 16.20, Ivan, zaista, zaista kažem, vi ćete plakati i jadikovat, a svijet će se radovat. Vi ćete se žalostiti, ali će vaša žalost postati radošću. Žena je žalosna kad rađa, jer je došao njezin čas, ali kad rodi dijete, više se ne sjeća muke. Mislim, pamti, zna da je bilo teško, ali ono što je obuzima sada je radost što je rodila čovjeka na svijet. Amen. Toliko je stvari koje se nama događaju, a koje ostaju, to vidim u duhu, ako smijem tako reći, a koje ostaju bez ove riječi, Božje riječi nad time što se događa. A smijemo zarobljavat ružnu, bilo misao, riječ, osjećaj sa Božjom. Trudovi. Ovaj svijet, znači ovdje žena, jel, kako se bliži njezino vrijeme, kako se bliži vrijeme radosti, što je došao čovjek na svijet, to je slika još nečega. I o tome piše. Ovaj svijet u posljednje vrijeme će imati sve veće trudove. Ja mislim da je svima jasno, samo druga sastava, je li želimo čuti o tome? Jesmo li fine tuning? Jesmo li fino podešavali malo kroz vrijeme svoje srce? Ako jesmo, onda nam neće biti teško razumjeti da se nalazimo u posebnom vremenu, da se nalazimo u posljednjem vremenu.
Što god to značilo. Intenzitet zbivanja se ubrzava. Ne treba biti posebno pametan za to zaključiti. Ne samo tempo katastrofa, jel? One postaju sve veće, sve snažnije, sve učestalije. Ovo sad na Floridi. 3,5 milijuna bez struje. Evo samo to. Znači cijela jedna Hrvatska bez struje. Ne govori samo šteti. Poplave, potresi, pomor životinja. Jel se možemo složiti da to ide jednim ubrzanim tempom? Da se stvari ubrzavaju. Aha, trudovi, teško je. Globalizam, digitalizacija, kontrola, čipovi. Je li to blizu, je li to tu negdje? Prije 30 godina, 40 godina, nije baš. Scena se postavlja za Antikrista. Za jednog vođu, za jednu vladu, za upravljanje iz jednog centra, Svjetska zdravstvena organizacija, Ujedinjeni narodi, Svjetski ekonomski forum. I spominjao sam tog ideologa, kažu neki futurologa, Hararija, što je nedavno izjavio. Kaže, vidite, svijet se globalizira, politika se liberalizira i vrijednost, je li toleranci, sve skupa se ono, je li, izjednačava. Kaže, ta kombinacija će dovesti do raja na zemlji. To je pred milijunima čovjek izjavio. Još neke izjave, ali to je čovjek koji je u uskoj povezanosti sa sadašnjim vladarima, jeli, koji odlučuju o onome što se kapilarno spušta na pojedine zemlje. Evo još dvije, tri izjave. Sustav koji se stvara je takav da nas može taj sustav, da nas taj sustav može razumjeti bolje od nas samih i koji može donositi bolje odluke od nas samih za naše dobro. Kad govori o sustavu, sad ću vam reći o kojem sustavu on govori. Kaže, koronavirus situacija, tu su otvorena vrata za nadzor ispod kože. Dalje, ljudska bića su životinje koje se mogu hakirati. Ovo ne želimo čuti. Naravno. Ali je stvarnost. Ne želimo čuti kako se rodna ideologija uvlači u sve pore društva od vrtića pa dalje. To ne želimo čuti. Ne želimo čuti kako je istina da je dovoljno da se dijete od 9 godina javi na plavi telefon i automatski si u nevolji i samo je korak da ti kao roditelju bude oduzeto skrbništvo zato jer je 9-godišnjaku možda palo bez ispitivanja nekakvog. Već si u velikom problemu. To se i događa. Spočinje sve više i više. To ne želimo čuti. Ne želimo čuti o ratovima, ali su oni tu. Rusija, Ukrajina, a Izrael posebna priča. Izrael u centru zbivanja, na početku i na kraju. Da ne idem sad u detalje. To ću posebno, moram se ponovo vratiti sa novim ne informacijama, nego novim korelacijama sa pismom i onim što se događa u zadnjih pola godine. Ali ako čujemo, ako čitamo ovdje da je to i to prorečeno, bilo da se radi o tvom osobnom životu za neke situacije, bilo da se radi o globalnome, a kad to čujemo, jel, tu možemo naći potvrdu i možemo naći koji je ishod toga. Onda razumijemo da Bog tu nešto radi, da je to neki proces. Od porođajnih muka koje postaju
bolova, trudova koje postaju sve veće, veći, do radosti što je čovjek došao na svijet, što je Krist došao ponovo, kako je rekao. A prije toga mora biti teško. Da, ne želimo čuti taj izraz posljednja vremena. Ali ako kažemo ovo, vidite, ako kažemo ovo i pojasnimo, i kažemo ovo, posljednja vremena prije konačnog izbavljenja, to već drugačije zvuči, jel' tako? Prije Isusovog ponovnog dolaska. Onda želim čuti takvu vijest. Ako sam kršćanin. Ako nisam, ne želim. Nema između. Ako sam kršćanin, možda to želim malo krhko, pa mi treba danje ohrabrenje i rast u tome, ali želim čuti. Ako nisam kršćanin, onda, vidite, onda ne želim to spominjati, ne želim se izlagati, bilo ovoj riječi, bilo onima koji će možda nekad tako nešto reći. Zašto? Jer ako gurnem ovu riječ od sebe i ako gurnem, recimo, vijesti, ako gurnem čovjeka, to mi možemo elegantno napraviti. Onda te vijesti ne postoje. Dosta mi je i mojih problema. Ali ja ti ne govorim o problemu, ja ti govorim o slavnom završetku. O dobroj vijesti. I da završim. U Otkrivenju, prvo poglavlje. Sedamnaesti stih. Kad ga opazih, padoh kao mrtav k njegovim nogama, a on stavi na me svoju desnicu i reče mi, nemoj se bojati, ja sam prvi i posljednji. Onaj koji živi, bio sam mrtav, ali evo, živim u vijeke vijekova i imam ključeve smrti i podzemlja. Još malo idem u dva psalma s par stihova. 112. Prvi stih. Blago čovjeku koji se boji Jahve i koji uživa u naredbama njegovim. Onda u istome psalmu 6. i 7. stih. Do vijeka neće on posrnuti, u vječnome će spomenu biti pravednik. Žalosne se vijesti neće bojati. Mirno je njegovo srce, uzdajući se u Jahvu. Hrabro mu je srce, ničeg se ne boji. I u 91. psalmu, od 1. do 6. Ti što prebivaš pod zaštitom višnjega, što počivaš u sjeni svemogućega, reci Jahvi, zaklone moj, utvrdo moja, Bože moj u koga se uzdam, jer on će te osloboditi od zamke ptičarske, od kuge pogubne. Svojim će te krilima zaštititi i pod njegova ćeš se krila skloniti. Vjernost je njegova, štit i obrana. Nećeš se bojati strašila noćnoga, ni strelice što leti danju, ni kuge što se šulja kroz tmine, ni pošasti što hara opodne. I na kraju, recimo 14. do 16. stih, izbavit ću ga jer me ljubi. Zakrilit ga jer poznajem ime moje. Zazvat će me, a ja ću ga uslišiti. S njim ću biti u nevolji. Spasit ću ga i proslaviti. A onda šta? Nasitit ću ga danima mnogim, pokazat mu spasenje svoje. I kad je Vedran čitao nešto iz 119. psalma, meni je pao 92. stih iz tog psalma.
Da nije zakon Jahvin uživanje moje, propao bih u nevolji svojoj. To jest, kad čujem ovu vijest, pa onu vijest, ali budući je Krist Isus ispunjenje zakona, on je uživanje moje, ono nadmašuje bilo koju žalosnu vijest. I to je moje uzdanje i to je moja pobjeda. Jer jači je onaj koji je u nama nego onaj koji je u svijetu, piše u prvoj Ivanove. Nek nas Bog blagoslovi, nek nas učvrsti, utemelji, vrati možda neke na riječ, neka one koji mu još nisu, dok još ima vremena, da mu dođu, da istraže, da iskreno istraže, postave prava pitanja sebi, Bogu, prijatelju i da mu na koncu predaju svoje srce i dožive radost iznad svakih drugih radosti, mir iznad svakog drugog mira koji nikad neće prestati. Neka upozna život koji nitko ne može dati osim Krista Isusa. Blagoslovljeno i hvaljeno bilo ime našega gospodina Isus Krist. Amen.